Jadrolinija, jedna od naših najstarijih tvrtki koja se bavi linijskim prijevozom, već više od 70 godina naše otoke sigurno povezuje s kopnom. Flota od čak 54 plovila osigurava pouzdan prijevoz putnika i tereta duž hrvatske obale, ali i susjedne nam Italije. Osim što smo linija života prema našim otocima, već desetljećima i povezujemo Hrvatsku s Italijom. 3 međunarodne linije koje imamo su nam Dubrovnik-Bari, Zadar-Ancona i naša Split-Ancona. S tim da bi voljela naglasiti da su nam Zadar-Ancona i Dubrovnik-Bari sezonske linije, dok nam je Split-Ancona ipak cjelogodišnja linija. Upravo je ona i najpopularnija. Za prijevoz je zadužen trajekt Marco Polo. Ljepotan izgrađen 1982. u Norveškoj odiše duhom svog vremena. Udoban, topao i šarmantan, sa svojih 128 metara dužine, putnicima iz Splita za Anconu i obrnuto osigurava sve što je potrebno kako bi 10-satni boravak na brodu bio mnogo više od samog prijevoza. Putnici je na usluzi restoran, kapacitet restorana je 220 mjesta, imamo kavana 350 mjesta, imamo aperitiv bar sa 80 mjesta. Tu je i 150 kabina sa preko 500 ležajeva, velika kavana s dječjim kutkom, salon i kapelica. Uz redovito održavanje i iznimnu brigu posade, Jadrolinin Marco Polo izdržljiviji je i kvalitetniji, pouzdaniji od nekih mnogo mlađih brodova. Danas se grade brodovi u principu jer je to jeftinije za određeni rok, nekih 15 godina, onda se mijenjaju, a ovaj brod je specifičan što je građen u Norveškoj, ima znatno čvrst trup i motore, tako da je praktički vječan. Zbog epidemioloških mjera maksimalan broj putnika trenutno je znatno smanjen, sve se dezinficira, ograničeni su kontakti, pa proteklu godinu nisu imali ni jednu zarazu na brodu. Putnik mora biti isto tako upoznat što, kako, znači i koje su mjere u Italiji i pod kojim uvjetima može ući u Italiju, jednako tako što i iz Italije putnik mora znati kada ulazi u Hrvatsku. Osim Marca Pola koji prometuje na relaciji Split-Ancona, Jadrolinija ima još 2 međunarodne linije, Zadar-Ancona i Dubrovnik-Bari. Epidemija je uzrokovala neizvjesnost, planiranje putovanja postalo je otežano. Jadrolinija je zato uvela novu uslugu kojom putnicima omogućava promjenu datuma putovanja i bezbrižno planiranje. Jadrolinija je tu svakako da pomogne putniku, tako da smo uveli besplatnu promjenu datuma putovanja. Bitno je znači da putnik jedan dan prije polaska za koji ima kartu izvrši izmjenu putovanja i da to bude znači unutar 12 mjeseci. Red vožnje, cijene, usluge i sve ostale informacije putnicima su dostupne na prodajnim mjestima Jadrolinije putem telefona, weba i mobilne aplikacije, koja ujedno nudi i mogućnost kupnje i rezervacije karte. Želimo misliti da putniku počinje odmor čim kroči na naš brod, što se kaže ovako kako mi uživamo na našoj palubi. Kroz ostale usluge, bilo da će koristiti aviosjedalo ili kabinski smještaj, hoće li to biti samo sa WC-om ili će to biti tuš WC, što god putnik zaželi, posada i naše prodajno osoblje tu da mu sve lijepo i pojasni. Jadrolinija tako spremna dočekuje novu sezonu kako bi svojim putnicima pružila maksimalnu razinu sigurnosti, udobnosti, fleksibilnosti i poseban doživljaj putovanja.